Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas radimo kremšnite, jedan od najpoznatijih kremastih kolača. Moja asocijacija na kremšnite je sretno djetinjstvo i česti odlasci u slastičarnu sa roditeljima. Današnje kremšnite radimo po receptu samoborskih majstora kremšnita, najpoznatijih kremšnita u Hrvatskoj. Za kremšnite nam je potrebno pola omota lisnatog tijesta, 5 jaja, 15 deka šećera, 2 vanilin šećera, 15 deka brašna, 10 deka šećera u prahu, 1 decilitar mlijeka, 6 decilitara vode, 6 decilitara mlijeka i 2 vanilin šećera. Za početak ćemo tijesto razrezati na 2 dijela i to jednaka. Prvo ćemo ga malo ovako prstima. Razvaljavamo na veličinu posude na kojoj ćemo peći kore. Znači veličina posude nam je u redu. Sad ćemo samo još širinu posude odraditi da nam bude dovoljno široko. Ako vam se tijesto lagano lijepi, posipite sa malo brašna. I ovako ga rukama malo utupkajte u tijesto. Biti će dovoljno. Odlično. Kore se peku na preokrenutoj strani. Širinu papira odredite tako da stavite papir na posudu i onda odrežite tako da malo papira visi sa strane. Stavite papir tako i lagano i nježno prebacite koru. Malo još možete rastegnuti koru dok vam je tu na čvrstoj podlozi. Prva kora je spremna za pečenje. Jedino još, kao jedan mali savjet, ovu koru treba izbosti sa viljuškom da ne bi jako se podigla. Prvu koru stavljamo peći u zagrijanu rernu na 200 stupnjeva 15 do 20 minuta, ovisno o tome kakvu boju želite da kora dobije. Navit ću sat da nam zvoni za 17 minuta. Sad ćemo razvaljati i drugu koru. To bi bilo to. Sad ćemo ga još samo izbosti lagano sa viljuškom. I naša druga kora je isto onda spremna za pečenje i stavit ćemo je peći čim izvadimo prvu koru iz rerne. A onda ćemo krenuti na izradu kreme. Ugasit ćemo pećnicu i izvaditi prvu koru. Sad ćemo staviti i drugu koru da se ispeče. Za početak ćemo odvojiti žumanjke od bjelanjaka. Za početak ćemo žutanjke spojiti sa šećerom, brašnom, vanilin šećerom i mlijekom i sve stavljamo jedno po jedno u mikser. Stavila sam prvo šećer u jaja, to ćemo malo smiksati. U smjesu ćemo zatim dodati vanilin šećer. Isto ćemo ga malo promiksati.
Dodat ćemo malo brašna, ne baš sve, negdje oko polovice. Malo mlijeka od onog 1 decilitra, isto ne sve, nego negdje oko pola. I promiješati. Dodali smo zadnje brašno i još dodajemo ostatak mlijeka. Kad se to dobro sjedini, naša prva smjesa spremna je za dalje. Izmiksali smo prvu smjesu i ona je spremna za dalje. Gotova je i druga kora. Evo sad ćemo je izvaditi vani. Da se ohladi. Evo. Sad ćemo dalje napraviti snijeg od bjelanjaka. Moram samo zamijeniti posude. Evo ga. Snijeg od bjelanjaka se umutio i sad ćemo u snijeg od bjelanjaka dodati 10 deka šećera u prahu. I to mora opet postati čvrsta smjesa. Evo, provjerit ćemo da li nam je snijeg dovoljno čvrst. Evo, ne ispada ništa van. Znači, odlično. Evo, znači sad idemo još u treću smjesu koju ćemo zajedno na kraju sjediniti. Sad ćemo staviti kuhati mlijeko i vodu. Uključila sam štednjak. U jako veliku posudu stavite vodu. Dodajte mlijeko i vanilin šećer. Malo ćemo promiješati da se vanilin šećer otopi. I nakon toga ćemo pustiti da smjesa mlijeka i vode prokuha. Mlijeko i voda su prokuhali. Maknut ćemo smjesu sa strane i u nju dodati smjesu žutanjaka. Sad ćemo sve prvo dobro promiješati da dobijemo jednoličnu masu i onda vratiti na štednjak da se kuha jedno 10 do 15 minuta. Znači, kuhanjem će se masa ova koju smo dobili zgusnuti. Nemojte staviti na prejaku vatru. Evo vidite kako krema postaje sve gušća. Cijelo vrijeme kuhanja žute kreme miješajte da ne bi nastale grudice. Prošlo je 15 minuta od kad smo stavili smjesu žutanjaka unutra. Sklonit ćemo sada sa strane cijelu posudu i u nju dodavati malo po malo smiksan snijeg od bjelanjaka. Nakon svakog dodavanja bjelanjaka treba ih umutiti u smjesu. Sad ćemo dodati drugi sloj bjelanjaka. Vidite kako smjesa postaje sve bljeđa zbog bjelanjaka, ali isto tako i napuhnutija zbog mjehurića koji dođu od bjelanjaka. Evo, ovo je znači zadnje što smo dodali bjelanjaka, ovdje nema više. Ovo ćemo promiješati i ovako vruće ćemo naliti na pečenu jednu koru od lisnatog tijesta. Stavljat ćemo sada kremu na koru. Odmah gledajte da pokrijete sve rubove sa kremom. Razvrstajte svukuda
kreme da sve pokrije. I prebacite apsolutno sve iz posude u kojoj se kuhalo, jer što je deblji sloj, to će kremšnite biti ukusnije. S obzirom da je krema ljepljiva, samo ću ovu svoju plastičnu gladilicu malo proći sa vodom da mi se krema bolje zagladi. Evo, oprala sam je u vodi, nisam je sa ničim sušila. I lagano raspoređujem da svugdje ima jednako kreme. Drugi sloj na kremšnitama je gotov. Odozgo još ide jedan sloj lisnatog tijesta. Za kraj ćemo narezati gornji sloj kora i onda ih staviti na kolač. Ovo radimo zato da bi nam kasnije rezanje kremšnita bilo lakše. Sad ćemo još narezati koru po dužini i postaviti. Jedan red je gotov. Evo ga, završavamo znači slaganje kore na kremšnite. Ovo sada ide u hlađenje. Kada se ohlade, onda se posipaju sa šećerom u prahu. Kremšnite smo izvadili iz frižidera i sad ćemo ih narezati prema ovim uzorcima koje smo već narezali prije. Za kraj ćemo ih još posuti sa šećerom u prahu. Stavljajte po male količine. Još malo pa smo skroz gotovi sa stavljanjem šećera i onda ćemo ih prebaciti u tanjir. Evo ga, to je to. Kremšnite su gotove, hladili smo ih u frižideru 3 sata, mogli smo i duže, ali nismo mogli više izdržati. Ako su vam se kremšnite svidjele, pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!